Danas ću vam pričati malo o anemoji u prostoru video igara. Dakle, zašto anemoja? Dakle, kao nekakva nostalgija za nepoznatim vremenom i prostorom. Ovdje mislim prvenstveno na činjenicu kako video igre i virtualni prostor nisu u svom svojstvu stvarni na materijalan način, nego predstavljaju kao nekakvu materializiranu informaciju. Dakle, ta nostalgija za nečim nepostojećim zapravo, iako to nepostojeće pod navodnike, može generirati nekakve stvarne emocije. Malo ćemo pogledati također kako zapravo virtualno reprezentira to stvarno i generira bilo koju emociju, ne možda samo nostalgiju. Dakle, ja bih to podijelio primjerice na interakciju sa NPC likovima, zatim avatar kao ekstenzija igrača i prostor kao nositelj konteksta. Krenimo odmah od prvog. Dakle, veze sa virtualnim likovima. Tu se posebno ističu pratitelji, odnosno companions, koji su tipični za RPG igre, pridružuju se zapravo avataru igrača na njegovom putu, dakle, mogu pružati resurse, imaju nekakvu vlastitu povijest, probleme, preferencije, planove, daju kritike ili pohvale igraču i njegovim postupcima. Imaju s njim nekakve prijateljske, neprijateljske, romantične, seksualne interakcije i također razgovaraju o tome što se događa oko njih jedni s drugima i sa igračem. Evo recimo ovdje je primjer Mass Effect, dosta poznata franšiza. Ovdje su prikazani zapravo skoro svi pratitelji kroz čitavu trilogiju. Dakle, izbor igraču od tih pratitelja je zapravo dosta raznolika paleta karaktera koje različito reagiraju na njegovu prisutnost i postupke. Treba napomenuti, znači, interpersonalna atrakcija obično se smatra kako se sastoji tri glavna čimbenika, a to je fizička privlačnost, društvena privlačnost i resursna privlačnost. Ukratko, atraktivni ljudi su lijepi, prijateljski raspoloženi i na neki način korisni. To govorim prije svega zbog toga, jer, dobro, to zvuči malo cinično, ali to je zapravo kako psihologija gleda na to, na naše interakcije s drugim ljudima. Ovo govorim iz razloga što postoji istraživanje koje zapravo proučava kako igrači reagiraju i po kojem ključu biraju zapravo svoje pratitelje. Dakle, ne samo da je igračima bitno kako oni izgledaju, jer primjerice ako pogledamo ovdje svi humanoidi su zapravo dosta zgodni ljudi, osim što su zgodni i na neki način korisni, jer oni zapravo surađuju s igračima, igrač može u nekom trenu imati nekakvu kontrolu nad njima, ima im zapravo mehaničku vrijednost. Pokazalo se kako je igračima zapravo jako važna ta društvena atrakcija. Dakle, sklonost se razvija prema određenim pratiteljima i likovima s obzirom na vrijeme provedeno u avanturi s njima. Dakle, to je čudno zbog toga jer to zapravo nisu pravi ljudi, nego konstrukti su naprijed skriptiranim odgovorima. Dakle, ne možemo pričati o likovima koje mogu evoluirati, koje mogu fleksibilno odgovarati na pitanja postavljena unutar nekog trenutačnog konteksta, igračnog raspoloženja itd. Evo, recimo, ovo je jedna situacija iz Mass Effecta u kojem, dakle, igrač može svog pratitelja ili ubiti ili preložiti to ubojstvo na nekog drugog pratitelja ili ga odgovoriti na grub ili nježan način od, dakle, tog nekakvog sukoba. Dakle, paleta mogućih odgovora definitivno postoji i stvara nekakav uvjerljiv kontekst i vezu sa tim likovima. Ono što je također zanimljivo primijetiti je da kad se rade skenovi mozga i kad se uspoređuje reakcija zapravo koji dijelovi mozga se aktiviraju kod interakcije sa pravim ljudima, interakcije sa virtualnim ljudima, aktiviraju se iste regije. Dakle, naš mozak kao takav, kao biološki konstrukt ne prepoznaje razliku između virtualnim i stvarnim. Drugo bi bio avatar. Dakle, avatar kao reprezentacija igrača unutar nekakvog virtualnog okoliša. Ima nekakva, ajmo reći, tri glavna načina kako se avatar odnosi prema igraču. To je, dakle, avatar kao reprezentacija igrača, odnosno njegove osobnosti, gdje igrač zapravo projicira sebe u taj virtualni prostor i ponaša se kako bi se on ponašao.
Nakon toga imamo Avatar kao idealiziranu verziju igrača gdje on zapravo nadograđuje nekakav svoj identitet sa novim, odnosno ne nadograđuje, nego zapravo igra idealiziranu verziju sebe. I na kraju Avatar kao eksperiment i istraživanje, u kojem, ne znam, ja sebe smatram dobrom osobom, ali u nekom RPG igraću zlu osobu zbog toga jer želim istražiti što to u kontekstu te igre znači itd. itd. Ili recimo igram osobu drugog spola nego što sam to ja itd. Evo recimo Simpsons su dobar primjer zapravo kako igre koja je orijentirana na avatar, u kojem svaki Sims zapravo ima svoju nekakvu određenu osobnost. Od toga, ne znam, od nekakvih psiholoških karakteristika, nekakvih likes, dislikes, preferencija, želja koje mogu biti trenutačne, životnih ciljeva koje se mogu ispunjavati. I sa svakom iteracijom zapravo ti mali avatari postaju sve kompleksniji i kompleksniji. I čak ne samo to, nego Simsi mogu zapravo biti validni psihološki alat za proučavanje recimo osoba koje ne mogu izraziti, nekakve svoje probleme, osjećaje itd. zbog toga jer način na koji obično igramo igre govore o nama puno više nego što mi to mislimo ili zapravo uopće možemo percipirati. Jer recimo istraživanja pokazuju zapravo da recimo kod igranja Simsa 2 ljudi nesvjesno zapravo relativno točno odražavaju sve ove karakteristike koje su ovdje nabrojane. Dakle, kroz te svoje avatare. Dakle, znamo kako je identitet uglavnom nekakva konstrukcija. Kroz proces igranja znači to postaje nekakav performativ. I naravno, ukoliko avatar ima nekakav svoj već predodređeni karakter, što nije toliko rijetko u igrama, uvijek onda postoji nekakva tenzija između lika avatara i osobnosti igrača. Naravno, avatar može biti naprosto samo utjelovljenje kalkulacije i mogućnosti. Primjerice, u Skyrimu ovdje na početku možete detaljno, ne znam, modificirati lice, birati rasu itd. da bi onda ostatak igre proveli iz prvog lica. Znači, uzalud vam taj trud, ali Skyrim je recimo primjer nekakvog action RPG-a u kojem avatar nema nekakav svoj tipični identitet i igra zapravo ne podržava toliko razvoj tog avatara i ubacivanje sebe u njegov taj kontekst koji bi reagirao na taj virtualni okoliš, nego je uglavnom nekakav zbir tih kalkulacija, sposobnosti, vještina itd. Naravno, ne možemo zaobići nekakav MMO, odnosno multiplayer verziju Simsa, što je Second Life. Dakle, Second Life je vrlo zanimljiv po tome jer ovdje avatari zapravo proživljavaju nekakvu eksploziju mogućnosti od toga da, od cosplaya, od toga da, ne znam, ljudi se mogu ponašati poput životinja ako to žele ili zapravo nema nikakvih granica, imate, ne znam, servere dedikatane za istraživanje različitih seksualnih fantazija. Dakle, ovo stvarno u potpunosti je Second Life. Evo ovdje još jedan primjer. I treći primjer koji ćemo spomenuti, odnosno treći aspekt na koji način video igre generiraju emocije je okoliš. Dakle, kao nekakva simulacija koncepta prostora, osvrnut ćemo, podlačimo zapravo kako to rade kroz Dragon Age serijal. Dakle, taj serijal poznat je po tome što ima nekakav skup tih fiktivnih povijesti za razliku od Mass Effecta koji je više orijentiran na likove i kako ti likovi zapravo evoluiraju kroz tu trilogiju. Dragon Age je više fokusiran zapravo na povijest čitavog tog kontinenta. Dakle, imamo nekakav tipičan konflikt, to je high fantasy igra. Imamo nekakav konflikt dobra i zla. I svijet je generalno podijeljen na nekakav materijalni svijet i svijet platonski nekakav svijet ideja u kojem se zapravo ti duhovi materializiraju direktno nekakve koncepte, emocije, ljudske i tako dalje, bez njihovog pravog razumijevanja. Taj konflikt koji sam spominjao često se reflektira upravo u taj prostor. Dakle,
To dobro, zlo, magija i tako dalje su direktno reflektirani u taj okoliš. Tako da s jedne strane recimo ovdje imamo taj takozvani fate koji je svijet duhova. Ovo tu nije bug, nego pokušaj prikaza kako zapravo nema gravitacije, nego moć misli zapravo na neki način upravljati tim svijetom. Dok s druge strane imamo dakle tu idealiziranu pastoralu koju, kroz koju prolazimo i tako dalje i tako dalje. Dakle, ono što je također bitno je kako serijal temelji na konfliktu čuvara Templara i zatvornika čarobnjaka. Ono što je interesantno je to što u high fantasy uglavnom postoje ti mageri koji su pojedinci koji imaju ogromnu moć, dakle umom manipuliraju materiju, upravljaju drugim ljudima i tako dalje i tako dalje. Međutim, rijetko koji RPG sistem se zapita ok, što bi bilo u stvarnom životu da imamo, dakle ne znam, 10% ljudi koji to mogu raditi. Vjerojatno se ostatak ne bi osjećao baš pretjerano sigurno i dobro u vezi toga. Recimo, X-Men je dobar primjer, zapravo komik serijala koji nekako to tematizira. Nešto slično se dakle događa ovdje. Imamo taj nekakav konflikt, demone i tako dalje i tako dalje. I ono što se zapravo tiče još tipično prostora u tom serijalu, recimo jedan primjer koji bi istaknuo je čitav svijet je prepun ruševina. Dakle, oni nisu tu bez veze. Ako malo pogledate, u većini igara negdje će naći nekakvu građevinu koja asocira na nekako prošlo zlatno doba. Dakle, time se odmah u tom trenutku, u tom prostoru daje mu se nekakva historičnost. Znači, i kad vi naletite u toj igri sa svojim avatarom na tu nekakvu ruševinu, time se odmah uspostavlja nekakva vremenita uzvišenost, što bi značilo igrač je samo jedna točka i samo jedan trenutak u tom nekakvom ogromnom prostranstvu vremenskom koji ima svoju povijest i ne vrti se sve oko igrača. Za razliku od vremenitog uzvišenog imamo naravno prostorno uzvišeno, što bi značilo, ne znam, primjerice kad imamo spektakularne screenshotove prostora, pogotovo u trailerima koji tek prikazuju igru ili u filmovima, uvijek imamo nekakav spektakl koji asocira na nekakav prostor koji je veći od nas samih, koji ne možemo shvatiti jer je ogroman, ima ogromni beskrajni potencijal itd. itd. Time se zapravo generira ta nekakva atraktivnost prema svim tim materijalima koje gledamo. I naravno veliki dio je toga taj teasing, taj hint kako je to preveliko da bi mi mogli to obuhvatiti, mišlju obuhvatiti na neki način. Dakle, i igre također, naravno, izdašno iskorištavaju tu kartu. Treba stoga napomenuti kako je onda krajolik u većini igara, pogotovo ovakvog tipa, iako nekonvencionalan, ali zapravo uvjerljiv lik. Jer, recimo, igrač prolaskom kroz prostor polako otkriva karakter tog okoliša, šta on znači, dakle, što u tom kontekstu znači biti u fejdu i u tom svijetu ideja, što znači, ne znam, što znači demoni, primjerice, usred, ne znam, nekakve idilične scene i tako dalje i tako dalje. I naravno, često zapravo taj okoliš reflektira nekakve moralne dileme, na simbolički način prikazuje taj glavni narativ, ali naravno njegova, ajmo reći, karakteristika je to što krajolik djeluje prvenstveno kroz utjelovljenje i interakciju, odnosno ima habitualni karakter, što bi značilo igrač zapravo nastanjuje taj prostor, putuje kroz njega i upoznaje ga. I sad, spomenuo sam već sublimno, igre se dakle nalaze negdje na međi između promatranja i interakcije, dakle nužno moramo uspostaviti nekakvu interakciju s njima za razliku primjerice od filma. I sublimno također ovisi od udaljenosti pogleda i izostanka nekakve prijetnje. I tu se naravno događa nekakva kompleksna priroda, odnosno transformacija tog sublima. To bi ukratko značilo, recimo gledamo nekakav spektakularan prizor ili recimo idealni prizor prirode i uživamo u njemu, dakle evo ovo je nekakav prostor, ko zna na šta ćemo naići, wow, kako puno potencijala, ali recimo da ovo gledamo u stvarnoj prirodi i ovdje izleti, ne znam, gladan medvjed,
nije uopće bitno koliko je ovo sublimno ili divno ili kako god, sve što nas u tom temu zanima je samo taj jedini trenutak preživljavanja, sukobljavanja sa tom prijetnjom koja se pred nama nalazi. Dakle, sublimno se onda, i naravno igraču je jasno da u videoigrama taj medijet koji se pojavi, koji se u ovom tu okolišu stvarno čak pojavljuje, dakle, i koji predstavlja i veliku prijetnju igraču, ali igraču je jasno da on sam fizički nije ugrožen. Međutim, tu se događa još nešto drugo. Igrač svojim igranjem prostor upoznaje i tu se sublimno počinje gubiti, jer za razliku od filma, kad gledamo spektakularan prizor, mi ne možemo ući u taj krajolik i spoznati, ne znam, da ta prekrasna pustinja ima 80 stupnjeva. Pardon. Da ta prekrasna pustinja ima, ne znam, 80 stupnjeva, vjetar koji nam ljušti lice i tako dalje. Niti ne možemo vidjeti kameru iza sebe koja razotkriva zapravo konstruiranost te scene, nego se prepuštamo zapravo samo tom užitku gledanja. U videoigri mi moramo putovati kroz taj prostor i onda što se događa, zapravo spoznajemo kako je taj prostor ograničen, konstruiran, ima nekakve repeticije i uopće nije zapravo toliko bezgraničan kao što se na prvi pogled čini. To posebice vrijedi za nekakve sandbox igre, otvorenog karaktera itd. koje upravo igraju na taj nekakav impuls. I naravno, igre kroz sve to, taj užas sublimnog i neshvatljivog, zapravo svode na razumljiv objekt. Dakle, mi polako taj spektakl upoznajemo, obuhvaćamo ga svojim umom, vidimo što on je i što on predstavlja i nakon toga, s obzirom to da svakodnevnica obično spektakularno pretvara u obično, to je isti taj proces koji se ovdje odvija, onda polako, da, istražujemo to, upoznajemo tu mehaniku i ono što ovdje je važno je da je to užitak kontrole nad tim prostorom. Dakle, tu se javlja užitak u osjećaju vlastite važnosti. Prostor je znači otvoreno, ti imitiraju nekakve objekte želje da bi ih onda na neki način dekonstruirali. Videoigre su stoga, znači i ti prostori su toga, možemo ih razumjeti kao nekakve vrtove koji su konstruirani, kontrolirani užici, ograničeni sa svih strana i vrlo, vrlo sigurni. Recimo, ono što još dalje pojačava taj efekt su također modifikacije koje omogućuju igraču zapravo koautorstvo sa igrom. Ono, vi se možete još dalje, ne znam, na neki način prilagoditi tu igru da još više povećate taj užitak itd. Stoga su recimo bugovi i glitchovi toliko iritantni jer predstavljaju gubitak te kontrole, jer predstavljaju zapravo prodor stvarnosti u taj nekakav savršeni, mali, konstruirani svijet koji bi trebao dati igraču osjećaj da može vladati konceptima koji su sami po sebi nesavladivi. Ali naravno da ne bi sada ostali samo na nekakvim primjerima AAA igara koje teže hiperrealizmu i idu baš u krajnji spektakl. Recimo ovdje imamo jedan prikaz prirode, Proteus. Tu se ništa zapravo puno ne događa, igrač samo šeće kroz tu pikseliziranu prirodu, uživa u pogledu, polako se izmjenjuju godišnja doba, dan i noć. Evo ovo je recimo Aurora Borealis. I tako dalje. Dakle, sve što se događa je samo kretanje po nekakvoj imaginarnoj prirodi koja to čak uopće ne skriva da to nije. I zapravo uživa u toj ideji prirode. Dakle, ono što se u toj igri događa, također preispituje se što je to igra, što znači istraživati nešto. I naravno javlja se ta nekakva nostalgija za tim sublimnim, za tim pastoralnim, idealiziranim i tako dalje. Kao ljudi koji živimo uglavnom u gradovima, često imamo nekakav nostalgičan pogled na ratarstvo. I recimo, kad gledamo ovu video igru, ona zapravo ponaša svu mehaniku, ne znam, kopanja, sađenja, ubiranja plodova, mijenjanja godišnjih doba, što se kada radi i tako dalje. Ali naravno, ali brzo. Na kratko, naravno. Lik koji je napravio tu igricu, The Concerned Ape, ju je napravio jer
prvo je volio staru igricu, The Harvest Moon. Da. On ovu igricu napravio sa time što je on želio da bude u Harvest Moon. Da. Plus, ako smijem reći, i igrema, nego i soundtrack koji sam jednak čuo. Ok, super. Znači, postigla je ono što je trebala postići. I evo, to je dokaz, znači da igra uspješno uspijeva približiti tu nekakvu ideju rada na farmi, ali naravno treba uzeti u obzir, mislim, svjesni smo mi toga u neku ruku, da je uzeti motiku i kopati na suncu od 50 stupnjeva puno, puno drugčije nego sjediti za kompom i kliknuti, pa još malo kliknuti, pa to naraste za 5 minuta, pa je super, pa to prodamo i sve odlično. Dakle, naravno da su to nekakve simulacije koje ne samo stiliziraju, kao što smo prije pričali o tom prostoru, taj vizual i onda mi imamo te nekakve ideje o tome što je priroda i kako bi trebala biti, nego video igre također stiliziraju zapravo sav taj postupak. Dakle, onda je pitanje koga simulacija predstavlja i zašto. Dakle, igračka kao takva, koju možemo gledati kao nekakav uvod u to što video igre jesu i kako se ponašaju, nije samo reprezentant realnog objekta, vizualno, nego također je model njegovog ponašanja. I na taj način vide kroz mehaniku, također modeliraju nekakva ponašanja, uzorke i uzorke iz stvarnog života. Stoga treba čitati video igre ne kao kulturne i razumjeti ih ne kao kulturne vakume, nego kao kulturne tekstove koji govore nešto o kulturi i postupcima i kako mi gledamo na svijet. Pod time mislim recimo sljedeći primjer. Dakle, Final Fantasy-u koji predstavlja dakle jedan siguran prostor za eksperimentiranje sa različitim načinima pristupanja socijalnim situacijama. Ona ima također sustave vođenja stranaka i razvoja likova. I onda imate u prva tri Final Fantasy-a se potiče zapravo heterogenost likova i što su oni raznoliki i međusobno. To je onda šansa za uspjeh igrača veća. Dakle, aktivno se stimulira igrača da zapravo da sakuplja i druži se sa likovima koji su raznoliki. Od trojke nadalje to se zapravo mijenja i formula se mijenja i zapravo veći uspjeh daju likovi koji su međusobno slični. To se čini možda banalno, ali to nešto govori također zbog toga ne možemo nikada izbjeći ludičku komponentu igara. Dakle, ako želimo pobijediti, moramo vršiti neke akcije. Ako se neke akcije preferiraju, one su po defaultu dobre jer vode pobjedi koja je dobra, a neke akcije su loše jer nam odmažu pobjedi ili ako iz njih izgubimo, onda su ne loše nego grozne. Ali to naravno nešto, zbog toga uvijek svi postupci imaju nekakvu ideološku komponentu i to se ne može izbjeći. I na taj način, ako to gledamo u kontekstu kulture, što onda ta igra govori? Dakle, ako gledamo prva tri dijela, kooperiramo zajedno iako smo različiti, a ostatak nekak više je ok, sigurnije ako smo zajedno i razumijemo se i to je to. Dakle, video igre nude, to je istraživanje fiktivnih koncepata koji u realnom svijetu također nisu mogući, poput primjerice D&D-a gdje je magija, bogovi su dio svakodnevnog života, moral je nešto apsolutno, a ne relativno. I naravno, fantasy igre i space opere uglavnom reflektiraju našu vlastitu mitologiju nama povratno, reinterpretiranu kroz nekakav tipični mitos njihov vlastiti. Međutim, tu se naravno stvara opet nekakva ta nostalgija koja je onda vezana što uz naše osobno iskustvo djetinjstva, pa kad smo to gledali, pa je bilo super i tako dalje. Međutim, važno je također da kao eksplicitno ekspresivno iskustvo video igre izazivaju emotivni odgovor na likove i narativ. I način interakcije s video igrama na neki način utječe na percepciju realnosti. Naravno, time ne želimo reći, aha, ako igramo nasilne igre, postićemo ubojice. Nego događaju se nekakvi malo drukčiji procesi prodora virtualnog u stvarno, primjerice, ako poznajete seriju Black Mirror i znate ovu epizodu, mislim da se zove Free Fall. U ovoj epizodi znači ljudi direktno rejtaju jedni druge na skali od, ne znam, 1 do 5.
Što je veći vaši rating, imate bolji pristup socijalnim beneficijama, što je niži, niko se ne želi družiti s vama i nastaju problemi itd. To spominjem zbog toga, dakle, serija je dosta teška za gledati jer uzima zapravo nekakve koncepte iz tehnologije i onda je stavlja nekakvu bližu budućnost koja je vrlo vjerojatna. Dakle, ne pričamo o Star Wars razinama apsurda, nego o nečem što bi se moglo dogoditi sutra. Ovaj primjer spominjem zbog toga jer se tako nešto već događa. Ne znam jeste li upoznati sa social credit sistemom u Kini, koji je uveden, mislim, 2014. godine. Dakle, već funkcionira i funkcionira po principu, dakle, s lijeve strane imate sve što utječe na rating građana, a s desne strane imate koje posljedice onda njegov rating ostvaruje. Primjerice, ako vlada prati, ako igrate previše video igara, pada vam rating, ako ne znam što još, ako previše vremena provodite recimo na netu, ako ne reciklirate savjesno, ako ne čuvate energiju itd. itd. To su recimo nekakvi malo invazivni procesi koji se događaju, ima malo općenitih naravno. Problem je onda kako se to reflektira u beneficije i maluse koje onda građan dobiva zbog svog skora, a to je primjerice vlada mu može zabraniti javni prijevoz, putovanje izvan zemlje, može dobiti loši kreditni kamatnu stopu i tako dalje. Dakle, može se spriječiti napredovanje na poslu, dobivanje boljih poslova, pristup boljim školama i tako dalje i tako dalje. Dakle, poprilično jezivo, ali evo, ovo je recimo primjer nekakvog gamificationa i zapravo prodor tog virtualnog stvarnog. Dakle, i taj sistem kontrole koji smo upravo vidjeli, naravno, predstavlja svojevrsnu stilizaciju, užitak i sigurnost. Dakle, taj užitak koji sam prije kontrole, koji sam prije spominjao, naravno, on je toliko jak i daje taj kick zbog toga jer život je sam po sebi užasno kaotičan, nepredvidiv, čudan, niko ne zna što će se dogoditi, ništa nije jasno, sve moramo dogovarati. A ti mali konstruirani vrtovi su jasni, precizni, organizirani i predvidljivi. I naravno, kroz takvo igranje, onda se negdje u nama sigurno javlja nekakva želja za povratak u taj magični prostor realnog. Kažem ovdje magičan, mislim na Huizingin magičan krug igre, ali ovdje naravno magično znači čita taj video gaming proces kao način života koji negdje sigurno postoji kao želja u nama. Dakle, to je ta nekakva tenzija kontrole i sublimnog sa realnim simuliranjem. Kao zaključak, znači, identiteti postaju sve više avatari, realnost naravno kolabira, virtualni okoliš i video igre reinterpretiraju ono što je danas stvarno i ono što zapravo, što o čemu smo zapravo pričali do sad, to je zapravo jednostavnije rečeno simulakrum. I dakle, kad su dolazile nove tehnologije, postala je krilatica, dakle, percepcija, perception is up for the grabs, i sad ko će prvi doći do toga. Međutim, činjenica da nije samo percepcija ta koja je up for the grabs, nego sama realnost, zbog toga jer kroz virtualno definiramo što je stvarno. Dakle, virtualno i stvarno se isprepliču do te mjere, primjerice pogotovo kroz augmented reality, VI i svega onog što dolazi, činjenica je dakle da virtualno definitivno je stvarnost i realnost.